haljine što je kao glumi kao da je na preklop, zapravo nije. Ima taj jedan zanimljiv remen koji se može vezati na različite načine. Ova duljina je idealna ako želimo prikriti neke možebitne nedostatke u području bedara ili području bokova, a opet možemo istaknuti struk imali ga mi ili ne. Ova haljina je prilično intenzivne boje, prave boje ljeta, lijepo ističe i svijetlu i tamnu put. Djevojke koje imaju manje grudi, za njih je haljina malo nešto zatvorenija, no može se onda složiti, istaknuti to područje sa nekakvim zanimljivim nakitom ili fora frizurom. No ako imamo djevojke s malo većim grudima, ukoliko im ne žele baš pokazati, može se staviti uvijek neka ziherica ili staviti ogrlica, ili ako želite pokazati može biti dublji dekolte. Ali onda bi savjetovala jako tanak bralet grudnja kako ne bi izgledalo vulgarno. Za svečane prigode, za neki cocktail hours nešto bi bilo bolje da su možda za mrvicu dulje, ali za neke razigrane zabave ili vjenčanja u prirodi ili nešto su idealno za ovo ljeto. Maxi haljine nisu uvijek najbolji odabir za različite građe tijela, no ova haljina funkcionira na način da ima okomite pruge pa vizualno dodatno izdužuje figuru. Jedina zamjerka ovoj haljini je preplitak V izrez koji može na negativan način istaknuti grudi, no sve u svemu jako dobar odabir također za nekakva vjenčanja ili ljetna druženja. Haljine jednostavni kroje u stilu 60-ih sa intenzivnim bojama i uzorcima uvijek su dobar odabir ako želite zabljesnuti, a da ne morate previše razmišljati o tome što biste odjenuli. Ovakav kroj koji ističe struk, pristojne duljine malo iznad koljena, može se nositi na razne načine, super se kombinira sa nekim sakojima i prslucima do koljena, no može se nositi i ovako za ljetne zabave, samostalno. Lijepo će izgledati uz sandale na remenčiće, uz salonke ili možda čak uz sandale na popularnu blok petu, neke ovakve visine. Ovo je odličan kroj ukoliko želite sakriti možebitni tebuščić ili šire bokove. Također minijaturni rukavići će dati dojam sužavanja ruku koji će izgledati vitkije, a običan izrez daje na nekakvom otmjenosti i jednostavnosti. Tako da, go for it! Maxi haljine ovog kroja gdje su rezani ispod grudi nekad mogu prikriti stvari, nekad mogu dodatno samo proširiti figuru, no možda bi savjetovala da ipak radije izaberu kroj koji je na preklop nego da je ovako rezan. Ukoliko baš volite ovakav kroj, savjetovala bi veliki glomazan nakit, zanimljivu frizuru i zanimljivu torbicu kako biste podigli haljinu i napravili jako zanimljiv stav. Prugice su uvijek u trendu, a ovakva haljina od prirodnih materijala sa prugicama i midi duljine je idealan izbor za ovo ljeto. Neće vam biti vruće, sakričene, može biti nedostatke i stajat će svima fantastično. Uopće ne mogu zamisliti na koju građu tijela ovakva haljina ne bi stajala. Kroj podsjeća na vintage haljine 70-ih, retro gumbi daju te neki malo fini kontrast tom materijalu koji možda malo podsjeća čak na te ljetne lanene haljine za plažu. Ovakav tip ljetne haljine od vrlo mekanog pamuka idealne su za after beach partije, za plažu i ljetne momente na moru. Izbjegavala bih možda za nošenje u gradu jer su jako mekane i tanke i vidi se svaki nedostatak i morate paziti sa odabirom donjeg rublja.